Ramada auto dvoje. Aha. Dobar Muflon. Pa ovaj Muflon nema više od 4-5 godina, ili tako? 4 godine. Eto. 4 godine znači. Pogledaj kako lijepo ide. Dobra linija je ovo. Jako lijep, kompaktan. A? Jako lijep. Stabilan je. Totalno. Dobra linija. Dobro. Dobro jutro. Dobro jutro. Nije valjda ovo nije sam imao. Ja sam samo njega vidio kao ja, koliko svi ovi drugi su bili. Ja mislim dva onako. Slavije. Gdje su drugi? Što za nas bojala? Što je? Kud on trči dole? Gle. On ili tira nekog drugog mužaka ili je ženka dole negdje.